Vjerujte mi, ovde kod nas je svaki dan 1. maj. Zato ćete sada baš na ovom mjestu vidjeti našu prvomajsku paradu. Ova parada slavi rad, slavi mladost, slavi starost, sve slavi, nema šta ne slavi. A najviše slavi uspjehe našeg socijalističkog rada. Mi ovde gradimo socijalizam, a zna se ko gradi socijalizam. Radnici, kuvarice, spremačice, medicinske sestre itd. Sve one jadne umiru od posla da bi našoj dici bilo bolje, vidite. Da bi ta ista dica šta prije došla u komunizam. Socijalizam grade i seljaci. Evo zato je tu naša poljoprivreda. Vidite li kako ove žene vridno rade u polju. Sade krumpir, trgaju kukuruz, beru grožđe itd. Jednom riči, samo upravljaju. Socijalizam gradi i poštena inteligencija. Zato su s nama i naši umjetnici. Umjetnost, kultura nam je bila uvijek u prvim redovima, a ne kao nekim drugima u trećim. Ali ništa toga ne bi bilo da nije naše narodno-oslobodilačke vojske, narodno-oslobodilačke borbe i vas, drugovi i drugarice partizani. Evo vidite naš drug Rako, predstavlja narodnog heroja. Vidite li kako hoće baciti bombu? Tako su naši borci uvijek uništavali puno moćnijeg i brojnijeg neprijatelja. Jel tako, Šime? Super!